te vas pozdravim iz Medvedgrada i zapravo imamo super vrijeme danas uz pomoć Zagrebačkog holdinga i Hrvatskih šuma. I mi iz Ministarstva gospodarstva i održivog razvoja odlučili smo se pridružiti i na ovaj način simbolički dati do znanja da Dan planeta Zemlje koji nas očekuje kroz nekoliko dana, odnosno 22. ovog mjeseca, svi moramo doživjeti kao trenutak u kojem upravo obnoviti našu zemlju, što je ovogodišnji slogan Dana planeta Zemlje, možemo jedino na način da je činimo čistom i da naš okoliš učinimo što je moguće čišćim. Upravo zbog toga današnja akcija čišćenja i akcija čišćenja koje će biti poduzete u narednim tjednima, odnosno mjesecima, imaju, ja bih rekao, sve jedan jedini cilj, a to je čista zemlja. Drago nam je da smo danas ovdje i zahvaljujem gospođi Popijač na organizaciji, jer je to ipak njihova inicijativa na organizaciji ovog čišćenja. A što je ono što ministarstvo pa mu padne, pa ni ne vidi da mu je ispalo, neko je možda ne, ono, takav je, ali vidite kako se uvijek na kraju ispadne lijepo. Posude za hranu od prije 50 godina, smeća iz McDonald's restorana, svega i svačega, flašica, boca od piva, soka, vlažnih maramica. O, guma! Jej! Pa je li to normalno? Toga sve više ima, nažalost.